posljedici jednog ono nezavršenog rata što radi već 30 godina. To je vrlo nezdravo, tu sam govorio, Hrvatska je imala ogromnu štetu od rata. Emotivno i materijalno, Srbija puno već. Mislim, ja sam hrvatski predsjednik, nisam predsjednik Srbije, ali ne možeš ne vidjeti. Koliko god se Đakovo nije razvijalo kako je trebalo i, ne znam, postalo još bogatije, toliko je Paraćin, nažalost, stao tamo gdje je bio 80. godina. Ali očito to u srbijanskoj politici nije kriterij. Pa ja sam predsjednik Republike, koji je izabran na isti način kao i on, ali moje ovlasti su taman toliko koliko trebaju biti, ne velike. On je gospodar države. Jedna država koja nije uspješna, koja ne zna šta bi sa sobom, koja ne zna bili u Europsku uniju, ne bi, jer oni sve rade da ne uđu u Europsku uniju, kao pregovaraju. I to je naprosto zaluđivanje. Jedna vrsta stonewallinga, mislim. Jer ti, dakle, komunikacije s Hrvatskom, ja ne držim puno do toga sad da se našto nešto poštuje, da smo mi jako važni, ali mi nismo u ravnopravnom položaju. Mi smo članice Europske unije, oni nisu. I ako žele ući, moramo razgovarati. Dakle, nama nije padalo na pamet da se tako bezobrazno i drsko ophodimo sa državama, sa Slovenijom, koja je manja od Hrvatske, ali je bila članica Europske unije. Dakle, mi nismo u istom položaju. Ja ne želim te položaje koristiti za ucjenjivanje, ali imam dojam da na drugoj strani uopće ne postoji stvarna ambicija da Srbija za 15 godina uđe u Europsku uniju. To je možda zato što bi svi koji sad vlade u Srbiji morali tražiti domovinu negdje drugdje.